Za koji dan stiže građevinska dozvola za izgradnju novog pročistača otpadnih voda u Rovinju? Radovi će potrajati kroz cijelu iduću godinu. Projekt je vrijedan 135 milijuna kuna. Projekt izgradnje nove kanalizacijske mreže krenuo je sa realizacijom 2017. godine. Proteklih godina izgrađeno je više od 28 km cjevovoda i 8 novih crpnih stanica. Ukupna vrijednost cijelog projekta premašuje 258 milijuna kuna bez PDV-a, od čega Europska unija sufinancira čak 180 milijuna. Ono što još predstoji da novi sustav javne odvodnje bude potpuno dovršen je izgradnja novog pročistača otpadnih voda. Novi pročistač nalazit će se na mjestu postojećeg, koji je izgrađen sredinom 80. godina prošlog stoljeća na lokaciji Kuvi. Bit će to pročistač trećeg stupnja, što znači da će sva otpadna voda sa područja Rovinja i dalje biti dopremana ovdje, ali će se ona nakon tretmana moći koristiti za zalijevanje zelenih površina. Rovinje je turistička destinacija, znači osjetno će biti poboljšan kvaliteta mora, znači životinski i biljni svijet u moru će biti, ja bih rekao, šokiran nakon što mi izgradimo ovaj uređaj, zapravo se neće ispuštat će se čista voda. Znači plaže će biti, iako su plaže svejedno bile, bi ja rekao, uvijek kako treba, ali sad će to još biti bolje jer neće biti na cijelom području grada Rovinja neće biti nikakvih ispusta u more. Ono što je dobro je to što ovaj projekat je jedan od jedinstvenih projekata, prije smo bili pričali da ćemo mi u sklopu njega i u sklopu tih 135 milijuna kuna, od kojih je 70% skoro EU, sljedećih 20% je Ministarstvo zaštite okoliša i odnosno gospodarstva danas i Hrvatske vode, 10% su to samo naše investicijski novci. Dakle, izgradnja pročistača Kuvi je jedan sigurno od najvažnijih infrastrukturnih zahvata koji se upravo u ovom trenutku događaju u našem gradu i sigurno jedno od najvećih pojedinačno, najveće ulaganje u javnu infrastrukturu. Ono što dosta često zaboravljamo isticati je da je to zapravo novi smjer grada Rovinja u smislu zaštite okoliša, u smislu brige za svoje priobalje i u smislu naravno smanjenja zagađenja u kompletnom obalnom pojasu kojega dakle pokriva grad Rovinj. I ono što također se ponekada zaboravlja, to je da dakle mi više nemamo, osim tog centralnog ispusta, mi sa izgradnjom uređaja Kuvi, mi više nećemo imati nijedan legalni ispust u more i nigdje više fekalna kanalizacija neće utjecati dakle direktno i na taj način doprinositi zagađenju našega priobalja. Više o ovoj temi donosimo u idućem izdanju Rovinjske kronike u nedjelju 7. studenog u 19 sati.